Potreban mi je bolji posao, bolja plaća, bolja budućnost. Da završim fakultet, ali kako kad sam zaposlena, nemam vremena. Kad da studiram? Online studiranje predstavlja način kojim mogu steći obrazovanje, a da pritom ne zanemarim svoju obitelj, prijatelje, posao i hobije. Sportaši, mlade majke, zaposleni i svi koji žive u inozemstvu od sad imaju priliku studirati na hrvatskom jeziku i osjetiti slobodu koju pruža ovaj način studiranja. Aktivan rad u virtualno obrazovnom okruženju, dobra organizacija vremena, motivacija i samodisciplina samo su neke od karakteristika naših studenata koji kasnije uspješno primjenjuju u poslovnom svijetu. Studij se odvija u suradnji s uglednim profesorima, mentorima i gostujućim predavačima, a studenti razvijaju kreativnost, inovativnost i prije svega timski rad. Zbog rada na praktičnim primjerima i poslovnim planovima za poduzeća, odmah dobivam primjenjiva znanja koja mogu implementirati na poslu. Jedini u Hrvatskoj doba fakultet vas vodi do europske diplome i do bolje budućnosti. Sigurnost, kvaliteta usluge, međunarodna reputacija i tradicija duže od 15 godina daju nam međunarodnu akreditaciju, a vama daju europsku diplomu. Sad ste samo na korak do bolje budućnosti. Osjetite slobodu, studirajte na hrvatskom jeziku i besplatno isprobajte online studiranje. Više informacija na www.doba.hr.